Ja sam Margareta Jakubović. A ja Hana Škorvaga i učenice smo 8. razreda Katoličke osnovne škole u Požegi te članice učeničke zadruge Sveti Josip pod vodstvom mentorice i profesorice kemije Žane Kajnić. U radu zadruge također još i sudjeluje profesorica biologije Mirna Puđa. Učenička zadruga Sveti Josip osnovana je 2015. godine. Svojim se radom ističe u različitim područjima te je privukla velik broj učenika naše škole. Učenička zadruga djeluje kroz 5 sekcija među kojima su mladi vrtlari, mladi pčelari, medi čajevi, medonosno bilje u savjetnoj tehnici te likovna sekcija. Učenička zadruga orijentirana je na pčelinje proizvode, no odlučili smo se okušati u nečemu novom što ćemo vam danas predstaviti. U nastavku pogledajte postupak izrade krunice od mase za modeliranje. Za izradu krunice potrebno je sljedeće: masa za modeliranje u nekoliko različitih boja, konop za nizanje, čačkalice. Od mase za modeliranje oblikujemo perlice različitih boja koje se nižu na konop. Osim perlica potrebno je oblikovati i križ. Nakon oblikovanja perlice i križ je potrebno probušiti čačkalicom kako bi se mogli nizati na konop. Perlice i križ je potrebno osušiti, a zatim slijedi nizanje na konop. Krunica se sastoji od 5 desetica čije su perlice jednake boje. Između 2 desetice se nalazi perlica u drugoj boji, iste boje kao i križ. Tako izrađene krunice stavljamo u posebne bijele vrećice od tila na koje dolazi deklaracija.